Glava 19. Ovako reče Gospod, idi i kupi krčak zemljan u lončara s nekoliko starješina narodnih i starješina svečeničkih. I otidi u dolinu sina Enomova, što je pred vratima istočnim, i ondje proglasi riječi koje ću ti kazati, i reci, čujte riječ Gospodnju, carevi Judini i stanovnici Jeruzalemski. Ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Evo ja ću pustiti zlo na to mjesto, da će zujati uši svakome koga čuje. Jer me ostaviše i oskvrniše ovo mjesto, kadeći na njemu drugim bogovima kojih ne znaše, ni oni, ni oci njihovi, ni carevi Judini, i napuniše to mjesto krvi prave. I pogradiše visine Baalu, da sažižu sinove svoje ognjem na žrtve paljenice Baalu, čega ne zapovjedih, niti o tom govorih, niti mi na um dođe. Zato evo ide vrijeme, veli Gospod, kada se ovo mjesto neće više zvati Tofet, ni dolina sina Enomova, nego krvna dolina. Jer ću uništiti savjet Judin i Jeruzalemski na ovom mjestu i učinit ću da padnu od mača pred neprijateljima svojim i od ruke onih koji traže dušu njihovu, i mrtva ću tjelesa njihova dati za hranu pticama nebeskim i zvijerima zemaljskim. I obratit ću taj grad u pustoš i rug, kogod prođe mimonj, čudit će se i zviždaće za sve muke njegove. I učinit ću da jedu meso od svojih sinova i meso od svojih kćeri, i svaki će jesti meso od druga svojega u nevolji i tjeskobi, kojom će im dosađivati neprijatelji njihovi i koji traže dušu njihovu. Potom razbij krčak pred ljudima koji će ići s tobom i reci im, ovako veli Gospod nad vojskama, tako ću razbiti taj narod i taj grad, kao što se razbije sud lončarski, koji se ne može više opraviti, i u Tofetu će se pogrebavati, jer neće biti mjesta za pogrebavanje. Tako ću učiniti tome mjestu, veli Gospod, i stanovnicima njegovim, i učinit ću taj grad da bude kao Tofet. I kuće Jeruzalemske, i kuće careva Judinih, bit će nečiste kao mjesto Tofet. Sve kuće gdje na krovovima kadiše svoj vojsci nebeskoj i lijevaše naljeve drugim bogovima. Potom se vrati Jeremija iz Tofeta, kuda ga bješe poslao Gospod da prorokuje, i stade u trijemu doma Gospodnjega i reče svemu narodu. Ovako veli Gospod nad vojskama, Bog Izraelov. Evo ja ću pustiti na taj grad i na sve gradove njegove sve zlo koje izrekoh nanj, jer otvrdnuše vratom svojim i ne slušaju riječi mojih.